Zašto filozofski? Zato što je psihologija kod nas najtreženija studij psihologije u Hrvatskoj. Ja sam Gordana Kutervac-Jagodić i ako se upišete, predavat ću vam razvojnu psihologiju. Zašto uopće kod nas upisati? Zato što vam mi nudimo idealan spoj dugogodišnje tradicije od 90 godina gdje spajamo istraživanje, praksu i suvremene nastavne metode ove godine kod nas se možete upisati i bez primnog a kad dobijete diplomu možete raditi na mnogo različitih mjesta i možete dobiti i europsi certifikat s kojim možete raditi i u europi zato filozofski